Assalamu alaikum i dobrodošli na vlog koji ću pokušati da izmontiram za YouTube kanal negdje u Bosni. A šta ću tu da izmontiram, odnosno šta ću pokušati izmontirati, saznajte u nastavku. To jest ostanite u narednih nekih 5-6 minuta, maksimalno 10, da vidite o čemu je riječ. A ukoliko vas to baš i ne zanima toliko, jer vjerovatno i nije zanimljivo mnogima, premotajte ovaj video, preskočite ga, pređite na neki drugi, vratite se nakon nekoliko dana, sedmica, mjeseci, možda pronađete nešto što će vas i zanimati, ali svejedno, lajkujte kanal, lajkujte video, subscribe i toliko. I evo snijega u Karićima, a to je tačno negdje u Bosni. Evo onaj gore ode, odnese hranu, da nahrani životinje. Nekad su seljaci se dozivali, kako? Hop! Onda drugi odgovori s druge strane brda. Hop! I šta bi to sad trebalo da znači? Znači više toga. Neka se pozdravljali ono hop! Znači gdje si, ona odgovori hop! U prijevode ome. Lijepa naša Bosna. Tako vam je negdje u Bosni. Eto, idemo dalje na brdo. Ono dole su Karići. Dole, tamo ću se vići. A Karići su dole. A mi smo na nekoj velikoj visini. Eno rolija. Roli maše. Čiča u stopiru neko auto. Mladnjak u stopiru. Otišao Čiča. Eto, nakon nekoliko fotografija kojima smo uspjeli zabilježiti Kariće u pozadini, to jest negdje u Bosni, nastavljamo našu putanju na jedno od najvećih brda u okolini. Nadmorska visina, mnogo metara. Ovo je nekad bila njiva, sad je bori, a bio grabi. Selo Suljić, nekad bilo jedno od najnaseljenijih sela, mjesta, kako ga već zovu, naselja na mjesnoj zajednici, Turija. Sad nikog nema. Ovdje trenutno obitavaju, što bi rekli, duhovi. Ljudi se ovdje pojavi preko ljeta možda nekad ili ovako bahnu iznenada ko ja i roli. Sve je napušteno, sve je zaraslo, ali što je najzanimljivije, svakog ljeta ovdje možete naći i ubrati izuzetno kvalitetne plodove, jabuke, šljive, kruške. Možda to niko ne potkresaje, ne kreći, ne obrađuje, ali voća uvijek ima. Baš kao i u vremenu kada su ovdje živjeli Pašan, Pašanovica i njihove komšije. Evo ovo je od Rahmetli Pašanovici kuća koji... I evo nas nakon obilaska po brdima okolnim, malo svježe have udahnuli, vraćamo se kući. Eno ga roli ovdje gore, preko brda. Eno ga gore, eno... Evo malo je put očišćen.